Sestrinstvo nije tek posao, više je to i od plemenite profesije. To je životni poziv kojega je u Hrvatskoj izabralo oko 40.000 medicinskih sestara i tehničara. Nemjerljiva je njihova uloga u pružanju primarne zdravstvene zaštite pacijentima, a u borbi s pandemijom koronavirusa dale su veliki doprinos. Radile su u iznimno teškim uvjetima i svoje zadaće obavljale vrlo hrabro i marljivo. One su heroine svoga vremena. Bez sestara nije se moglo odraditi sav taj posao. Ono što hoću naglasiti da su te sestre prihvaćale svaki svoj radni zadatak sa voljom, sa željom da uče i da napreduju, jer u tom trenutku smo mi svi morali učiti o COVID-u. Od toga kako se same zaštititi od koronavirusa, kako ne ugroziti sebe, a onda i bolesnike, sve do organizacije i procesa masovnog cijepljenja koje je još u tijeku. Imali smo cijelo vrijeme pandemije dovoljan broj opreme za djelatnike, svu potrebnu skrb za naše bolesnike, od lijekova, od uređaja, od svega. Tako da mislim da smo ovu pandemiju, koja još nije gotova, dosta dobro se nosimo s njom. Sestre zajedno s liječnicima aktivno sudjeluju u cijepljenju građana protiv COVID-a. Naše sestre iz jedinice za kvalitetu, koje ovom prilikom posebno pohvaljujem, su odradile lavovski posao, jer mi smo do sada u našoj ustanovi cijepili jako velik broj bolesnika i moram reći da smo do polovine četvrtog mjeseca procijepili 230 i nešto sestara. A veliki broj njih je, kaže sestra Ranka, i prebolio COVID. U Slavonsko-brodskoj općoj bolnici trenutačno je uposleno 560 sestara, od toga 130 prvostupnica i 50 magistri sestrinstva. A jako me veseli što je velik broj mladih sestara koje se odlučuju za naše zvanje. I ja bi im i ovim putem preporučila da se ne boje. Da je to plemenito zvanje i da je to zvanje gdje ste vi čovjeku potrebni od rođenja pa do smrti. I tome poziv u čast danas je prigodno uz Međunarodni dan sestrinstva u organizaciji Fakulteta za dentalnu medicinu i zdravstvo u bolničkoj poliklinici otvorena izložba znanstvenih postera koje su studentice sestrinstva izradile u sklopu studijskih zadataka. Posteri su različiti kvaliteta, međutim svi su izvrsni i svi su izvanredan prikaz kako praktično naučiti ono što smo teorijski radili i bit će objavljeni u zborniku postera te generacije koja je ovako oslušala svoj predmet i koja ga je tako i položila. A teme koje su prezentirale na posterima su gotovo iz svih medicinskih područja poput kardiologije, dijabetologije, psihologije, mentalnog zdravlja do javnozdravstvenih preventivnih programa. Kao što vidite, cijela ova desna strana je temeljena na teoretičarima zdravstvene njege. Počeši od Florence Nightingale, zatim od Patrice Benner, od ostalih sestara koje su zapravo začetnici modernog sestrinstva i sestrinstva kroz vijekove. Jedan dio postera je istraživački. Jedna od studentica koja je izrađivala postere je Brođanka Mihajla. To je jedan predivan poziv i posao je stvarno super. Djelatnici u općoj bolnici dr. Josip Benčević su stvarno odlični prema nama i u kolektivno općenito vlada odličan odnos, tako da evo, sve pohvale kao i za profesore Fakulteta za dentalnu medicinu i zdravstvo. Zašto ste vi odlučili odabrati ovo zanimanje, zvanje, pozive, evo kako god? Pa pozive, da. Pa zato što volim pomagati drugima prije svega i sestre su uvijek prve sa pacijentima i sa ljudima, tako da evo. To je nešto predivno. Posebna komisija odabrat će i nagraditi najbolji poster među izloženima koji se mogu razgledati sljedećih tjedan dana na četvrtom katu poliklinike opće bolnice. Svim sestrama, inače ne samo naše bolnice, nego svim sestrama Hrvatske, svijeta i svima koji se bave jednim plemenitim i važnim poslom koji je jako težak i koji zahtjeva velike žrtve, čestitam njihov dan i s ponosom mogu reći da mi u bolnici imamo izvrsne sestre. Sretna sam još što se naše sestre koje su otišle u druge dijelove i naše domovine i dalje u svijet, pomalo kad god otvorimo koji natječaj se žele vratiti u Slavonski Brod, što me posebno veseli. Želim se zahvaliti svim sestrama i tehničarima naše bolnice i zaželiti im da i dalje ostanu tako dobre, odgovorne, savjesne u brizi za naših bolesnika.